Gledatelji, dobro vam večer. Ima li što novoga? Pa zapravo i nema. Ali u svakom slučaju oduševljavaju uspjesi naših vrijednih turističkih djelatnika koji evo već treći mjesec, kako je sezona završila, još uvijek izrađuju znanstvenu studiju na jednu te istu temu. Analiza nemjerljivih uspjeha protekle turističke sezone. Ili u pitanju doista velika količina novaca ili se radi o slabom poznavanju osnova aritmetike, ne vjerujem da ćemo ikada saznati. A dok u našim obalnim mjestima još uvijek broje novca od sezone, nas u unutrašnjosti brinu sasvim druge brige. U sklopu primjene bolonjskog procesa u našem visokom školstvu hrvatski fakulteti ovih dana užurbano se popunjavaju novim kvalitetnim kadrovima. Riječ je mahom o ljudima koji su svoje sposobnosti testirali u praksi. Jedan od njih naš je večerašnji gost, poduzetnik i profesor emeritus na većini hrvatskih fakulteta, Ljubo Rolls-Royce. Gospodine Rolls, dobro vam večer. Bilo je nekih, moram priznati, koje je iznenadilo vaše imenovanje u skupinu profesora koji će predavati na hrvatskim fakultetima. Dobro večer. A zašto je iznenadilo? A ne govoriš ti meni zašto je to njih iznenadilo? Iznenadilo je zato jer su to dijelovi unije snaga proti koji sam se ja borio. Eto šta ti je njima, isu ti ko se počpa. A što ćete zapravo, gospodine Rolls, predavati studentima? I ti si nešto sumnjičao. A, ko tebe plaća? Ne, zaista, zanima me. Ruđo, a šta ja to ne mogu predavati? A, šta ti misliš da ja ne bi mogao predavati? Pa Isusove tirane. Aha, pa, stvarno ne znam. Eto vidiš, ti ne znaš, nemaš pojma, a ja znam sve i sram te bilo, sram da te bude, ti iš mene komunjara jedna, pitaš sad ću ja predavat. Vaki čovjek, pa ja mogu šta hoću, razumiješ ti, Isus te popiša da te popiša, nego te popiša, razumiješ? Mrš! Sine, ne boj se, tata je stvarno u redu. Idemo mi dalje, jer upravo dobivam vijesti iz deska. Seizmografi su zabilježili lagano podrhtavanje u sjedištu SDP-a. O čemu se radi, saznaćemo od našeg letećeg koji je, čini mi se, već tamo. Prije svega, štovani gledatelji, želim kazati da razloga za paniku nema. Lagana podrhtavanja uzrokovana su zvukom koji proizvodi čelni čovjek SDP-a dok pokušava izgovoriti nešto suvislo. Uostalom, dragi gledatelji, uvjerite se i sami. Možete, morate. Ja samo mogu dodati da će naše kamere i dalje pratiti stanje čelnika naše najmoćnije oporbene stranke. Uspjeli izgovoriti nešto suvislo, bit ćemo tu i prvi vas informirati. Eto, svakome se može dogoditi, pa eto i meni. Stvarno, ostadoh bez komentara. Možemo li pogledati propagandnu poruku da malo dođem k sebi? Iracional u novom broju donosi. Zašto je BN dao lažno obećanje L da neće govoriti o slučaju T? Otkrivamo pozadinu transakcije 0917886. Istražujemo tko financira putovanja ZL i zašto. Iracional, tjednik koji se čita i dešifrira. Sanitarac uništava bakterije i prljavštine u jednom potezu. Nismo mi te sreće. Eto.
Zato brzo sam se pribrao i spreman sam suočiti se s lošim vijestima o katastrofalnim potresima na istoku, velikom valu hladnoće na zapadu Europe, a drastične klimatske promjene na sjeveru i poplave na jugu dakako utječu i na zbivanja u Hrvatskoj. I bilo bi jao nama da premijer Salamander i kardinal Bogzanić nisu potpisali sporazum o dušebrižništvu u bolnicama koji se već nasreću primjenjuje. Pogledajmo kako to izgleda u praksi u jednoj zagrebačkoj bolnici. Oprostite, gospodine, što čekate? Čekam dušobrižnika za unutarnje organe. Čujte, imam nekih problema sa želucem, pa sam noše, ne? Jeste li već bili otkako su dušobrižnici preuzeli ulogu liječnika i ako jeste, jeste li bili zadovoljni uslugom? Je, bil sam, kak ne. Čujte, to je sad druga priča. Ti ljudi su tak divni. Mišljenje ovoga umirovljenika dijeli većina ostalih koji su čekali u zagrebačkom kliničkom bolničkom centru Bubreg kada smo boravili u njegovoj čekaonici. Otkako su liječnike zamijenili svećenici, a medicinske sestre njihove časne kolegice, zadovoljstvo se može primijetiti na gotovo svim koracima. Ravnatelj Bubrega postoje zagrebački nadbiskup Josip Bogzanić i on nam je rekao: za sad sve ide po planu. Imamo tek problema s povremenim nestašicama krvi, ali za sad se uspješno nosimo s time. Doze hostija su pak osigurane za narednih mjesec dana. Što najčešće izdajete pacijentima? Gledajte, postoji niz preparata i lijekova koje dobivaju naši pacijenti. Sada smo naime otvorili i naše ljekarne u kojima se može sve to dobiti po pristupačnim cijenama. Naravno, sezona je gripa, pa najbolje idu i molitvenici protiv gripe. Također bih pozvao sve osobe kojima je oslabljen imunološki sustav, kronične bolesnike i starije od 65 godina, da obavezno dođu na molitve protiv gripe. I za kraj ovoga priloga, poslastica. Pogledajte kako funkcionira hitna služba. Naravno, tamo smo napravili relativno malo snimki, kako zbog dinamike njihova posla, tako i zbog želje da vam nekim mučnim prizorom ne poremetimo ovu večer. Amen. Ali to nije sve. Uz prethodni slijedi još jedan duhovni prilog i to onaj našeg stalnog suradnika, patera Tonkića Trstenika. Braćo i sestre katolici, a i vi ostali, valjen Isus, zadovoljstvo mi je otkriti ekskluzivno u emisiji Laku noć Hrvatska da je vodeći računa o svojim vjernicima i njihovim potrebama, Crkva u Hrvata ovih dana patentirala jedinstven vjerski proizvod koji će, pokaže li se uspješnim, zasigurno biti zanimljiv i brojnim katolicima izvan naše države. Riječ je o posebnim skupinama svećenika obružanim molitvama protiv zaraženih ptica. No da ne pričam puno, za nekoliko trenutaka oni će izaći ovdje kroz vrata naše prostolnice i evo ih, štovani gledatelji, evo upravo izlazi posebna skupina naših najboljih svećenika obružana za borbu protiv ptičje gripe. Evo, štovani gledatelji, vrijeme je da vam predstavimo vođu ove skupine svećenika koja ima zadaću uhvatiti se u koštac s ptičjom gripom. Riječ je o našem kardinalu i zagrebačkom nadbiskupu. Kardinale, možete li nam reći o čemu se radi? Riječ je, brate Tonkiću, o tome da ćemo ovako opremljeni pokušati doprijeti do naših pernatih braća i sestara. Ovako ćemo pokušati doprijeti do njih, obraćajući im se na njihovu jeziku i tako im ukazati na potrebu velikog opreza da se pogibeljni virus ne bi širio. Možete li, gledateljima Laku noć Hrvatska, demonstrirati kako će to izgledati? Evo, pak, ko, piju, crk.
Za nadati je se da će ovaj sasvim novi pristup borbi protiv ptičje gripe konačno rezultirati uspjehom. Skaptola vas pozdravlja, Tonkić Trstenik. Red duhova, oprostite, duhovnih priloga, red lijepe književnosti. Eto, večeras smo u potrazi za najboljim hrvatskim piscem svih vremena. Pitanje tko je najbolji postavili smo Limenku Jezgroviću. Vako, ako procjenjujemo povijest njezinoj punini, znači ako idemo od ove naše točke univerzu vremenskim strojem prema natrag i ako vrtimo film stoljećem onutrag, pa ako u tom filmu pročitavamo sve, znači ako uzmemo tu čitavu epohu obzir, onda bih ja bez lakše skromnosti na prvom mjestu stavio sebe. Ali da se razumijemo, na prvo mjesto stavio bih samo svoje pripovijetke. Mislim da su one nešto najvrednije što se pojavilo uopšte u našoj književnosti do 7. stoljeća i da... Na drugo mjesto stavio bih, pa ne znam, ja, na primjer, bez neške sad skromnosti, iako sam u suštini veoma skroman, stavio bih znači svoje pjesme. Taj lirički nabij koji ja imam, ta snaga stiha, ta sposobnost izražavanja, što je to dobro. I na trećem mjestu, na kraju ovog mog kratkog izlaganja, stavljam, ali stvarno, bez lažne skromnosti sebe kao romanopisca, i to samo iz jednog razloga što sam ono, fakat, dobar. Mislim, ono, fakat. Moje kolege i, naravno, ja, to je bila u prvom redu moja ideja, odlučili smo osvježiti emisiju Laku noć Hrvatska. Uveli smo novu praksu gosta meteorologa i u skladu s time večeras će nas s prognozom upoznati Ivan Zvonimir Pičak. Pa poslušajmo. A dobro vam večer. Prije svega želim izraziti svoj najiskreniji i nemjerljivi prosvjed zbog porazne činjenice da mene neki anonimci koji u hrvatskoj povijesti nemaju ni približan značaj onomu kojeg ja imam, da me stavljaju na kraj emisije. Mislim, kako ja mogu biti na kraju emisije kad sam jedan od najznačajnijih ljudi u hrvatskoj povijesti? Dakle, kakvo će biti vrijeme? Pa evo, prema kartama koji su nam dostavili iz Hidrometeorološkog zavoda, očekuje nas promjenjivo, oblačno i svježe vrijeme. No, kako ja saznajem iz više nego dobro informiranih izvora, uopće nije isključeno da vrijeme bude potpuno drugačije. Naime, moji izvori tvrde da će vrijeme biti znatno ljepše nego što se očekuje i da je ciklonalni greben koji dolazi s Atlantika u izravnoj službi protivnika neovisne Hrvatske za koju sam toliko dao. Daju mi znak da nemam više vremena, iako sam uvjeren da moje vrijeme tek dolazi. Zbog toga, na kraju želim ponoviti da će vrijeme biti onakvo kako ja odredim u suradnji sa svojim više nego dobro informiranim izvorima. Upravo ste čuli minutu izlaganja jednog od najznačajnijih ljudi u hrvatskoj povijesti. A ako igdje postoji lista najznačajnijih novinara u povijesti Hrvatske, mislim da je više nego jasno čije ime se na njoj mora nalaziti. Osoba koja nosi to ime sada predaje riječ gospodinu predsjedniku. Danas jedan religijsko-obrazovno fantastični. Prije sata vjeronauka, je li sin ispituje Branimira? Tata, tata Branimire, kako se zvala Adamova punica? Tata, veliki poznavatelj tih stvari, je li odgovara, sine, Adam nije imao punicu. Kako to, pita sin. To je bio raj, sine, raj, punica. Aha, punica nije u raju. A onda znači punica u paklu. Zanimljiva mi je ovaj novi imidž svemirskog kauboja, predsjedniče. Eto, približili smo se kraju. Zadnja točka današnjeg dnevnog reda je aktualni nesporazum oko sporazuma o povratu imovine strancima. Tko je za, neka digne ruku, molim vas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 7, 7, 28, 38, 27, 38, 37, 38 milijardi, tako. Eto, tako sam nekako i mislio. Da,
Poštovani gledatelji, zahvaljujem vam na vašim glasovima. A sada slijedi naša top lista za koju i naročito uz koju također možete pustiti svoj glas. Uživajte! Laku noć, lipi naši gledatelji. I dobrodošli u glazbene vode emisije Laku noć Hrvatska. Ako ste cijeli tjedan žeđali za dobrom glazbom i radosno iščekivali nedjeljnu večer, sljedećih nekoliko minuta biti će za vas praznik. Naši vjerni gledatelji znaju da je hit tjedna bila skladba jednog našeg kolege novinara i voditelja. Iako je prepuna dobrog sluha i zarazne rime, nije baš daleko dogurala. A što ćeš, Orane? Takav ti je život na estradi. Pripremi se. Kamera spremna. Akcija. Od Jutela sve do RTB-a. Nema mi do moga HTV-a. Sve sam TV kuće prošao. I torture, i cenzure, i odjela, i frizure. Televizijo, televizijo, majmo pleti. Putujem po svijetu sada ja, da. Nisam stigo još do svemira. Sve to plaća televizija. Sve hotele, restorane, avione, rentakare, televizijo, televizijo. Od istoka pa do zapada, sve od juga pa do sjevera, televizijo, televizijo. Kako ja sakam ova pesma. Televizijo, televizijo, zaplešimo kolo. Na višu instancu od kolege novinara uspeo se kolega poduzetnik, majstor biznisa po imenu Ljubo. Ne dopušta on da bude izbačen iz igre i ništa ga ne može izbaciti iz takta. Je li tako, Ljubo? Jeste li čuli nost, novu kuću gradim ja. Sobica, 5-6 garažicu i 4 balkončića. I malu bašćicu od 1-2 hektara, ma sve ću to imati ja. Marina će hće da ruši, da osjetim bolu. Al ne može ona srušiti sve što ja mogu izgraditi. Ako će rimu slago, izgradit ću još hotel ili dva. Ma ne zvo se Ljubo ja. I kupit ću još jedan Amer, rođo. I to bez carne, bez davanja. Pa i sad. I novi bager i bus na kat, jer sposoban sam ja. Ma neka selo priča, nek svako zna. Da znako, ona sam ja. Je bez betona. Nek
kada su roditelji djecu vodili na cirkuske predstave, a danas se, ajme nama, cijeli svit pretvorio u veliki cirkus. Da bismo vidjeli što je novo u cirkusu, dovoljno je da uključimo televizor i pogledamo vijesti. Evo jednog akrobata, poliglota, koji nas posebno zabavlja. Ima novi hit, snaga cijeli svit, jako sam simpatičan, jer sam romantičan. I to ću reći, ako netko pita, iz centra sam svita, poliglot iz Splita. Borim se s inflacijom, jadna moja nacijo, benzin, struja, penzije, nema ni za režije, a gnjave me iz Haga. Slovenci more bi do paga, mafija mi javno prijeti, proziva me ko se sjeti i ne zna više tko što radi, pomrijet ćemo svi od gladi. Jadna moja vlada, gledam kako pada. Napokon, new entry! Osim onih koji nas zabavljaju na državnoj razini, imamo mi i onih koji to uspješno čine na gradskim razinama. Lipi naši gradonačelnici. Oni su omiljena tema građanima i neiscrpno nadahnuće novinarima. Kaj ne, drage Zagrepčanke i dragi Zagrepčanci! Mi su bandi. Samo mora snikat kaj, bitna je samo ova i život je haj. Gradonačelnik sam bil, s autom sam se spucao, puno puno cugal na frara se fural. Ja sam bandi, ja sam fucking banda bandi. Mi je hobi i nikad mi nije dosta i niko mi ništa ne može, a ja mogu sve, oprosti mi Bože. Se pretvorio, sve ja uvijek sam predvodil. Možete me zvati Marlon Brando. Ćao, dobar dan bando. NBA i NBA on. On je bio, a ja sam u fond. To mi je stil, sad vam samo i nema više pil. I neka se zna ko je ovdje gazda, uvijek gdje se snima na naslovnici vazda. I niko mi nikaj ne može, a ja mogu sve, oprosti mi Bože. A na računu samo lovu slažem. Ovo je krivo. Samo peneze slažem. Peneze. Laku noć Croatia. Good fucking night. Bande. Počasni pozdrav misteru Bandiju. I vama dragi gledatelji. Lijepi pozdrav na kraju najbolje top liste svih vremena i svih televizija. I dalje nas redovito gledajte i posjećujte na internet adresi www.lakunoć.hr. Laku noć, Hrvatska!